Dobrodošli dragi naši u naš novi video. Danas je treća nedjelja ili treća adventska nedjelja do Božića. Odnosno subota u oči nedjelje, treće nedjelje. Dobro. Slušamo. Dakle, danas je subota u oči treće adventske nedjelje, znači 16. na 17. Palimo treću adventsku svijeću, kao što vidite ja je sad palim, i usto ću vam reći nešto o njoj. Šta je značenje njezino, a mi se neće kako hoće. Tako. Na polovini došašća pali se pastirska svijeća. Ona simbolizira radost zbog Božića koji se bliži. Treća svijeća tradicionalno bi trebala biti ružičaste boje. Naziva se pastirskom da bi podsjetila na tri da svi trebaju bdjeti i budno čekati dolazak obećanog Mesije. Evo, dragi naši, to je ukratko to o trećoj adventskoj svijeći, o simbolici treće adventske svijeće. Za sad zapravo nemam ništa. Još pročitati šta bi bilo dobro da čut. Znači, četiri adventske svijeće, ne znam da sam to čitala ili nisam. Valja napomenuti da ima više tumačenja simbolike svijeća. Prema germanskoj tradiciji svijeće označavaju četiri razdjelnice u ljudskoj povijesti. Stvaranje, utjelovljenje, otkupljenje i svršetak. No drugi govore da su one oznake godišnjih doba. Treći spominju da ih se može povezati s četiri evanđelista, Matej, Marko, Luka i Ivan. Dok je najučestalije tumačenje kako one predstavljaju brojanice i svaka od njih označava jedan tjedan došašća. Simbolika vijenca. Ima on četiri ili pet svijeća koje god da su boje i kako god ih mi tumačili, jedno je sigurno. Nema vijenca bez kruga i bez svijeća. Krug predstavlja vječnost, on je savršen i nema mu početka niti kraja, a svijeće su svjetlost. One predstavljaju pobjedu nad tamom, koja simbolizira zlo. Najčešće se vijenac ukrašava zimzelenim rastinjem kako bi se oslikao neprekinuti ciklus života. Stavljaju se i božikovina i tisa, koje simboliziraju besmrtnost. Podlikave listovi božikovine podsjećaju na Kristovu krunu od trnja, a postoji legenda prema kojoj je Isusov križ bio načinjen od božikovine. Kao simbol života i uskrsnuća stavljaju se još i orasi, sjemenke mahuna te češeri bora. Evo ga, ukratko, to je to još malo o vijencu, makar mislim da sam vam već odčitala i objašnjavala, već ranije u jednom videu. Evo, to bi bilo to za ovaj video. A vi koji ste nas i dalje pratite, dalje nas nastavite pratiti. Lajkite, šerajte i tako dalje. Tako je, do tada. Lijep pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se zna kad je mali. Da smo zna. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde.
Zdravi. I mene... Mapu ću se njega. I mene pozovi ljude da pogledaju svi naše videe, ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane... ja mi tu su prst. Ivane... Alo. Uuu, koji pogledić.